Andrej Plenković kaže kako on ne zna tko je AP, ali svi mi zato znamo tko je AP. Andrej Plenković. Plenković je zaštitnik korupcije u Hrvatskoj pod čijom je vlašću stvorena najgora koruptivna hobotnica u povijesti Hrvatske države. Nema ministarstva, državne tvrtke ili javne institucije koje se nije kralo, pogodovalo ili barem varalo. Plenković je uzurpator koji je okupirao gotovo sve neovisne institucije naše države. A sada pod svaku cijenu želi okupirati i DORH, kako bi spriječio istrage protiv svojih ministara i najbližih suradnika. I baš zato je izabrao stranačkog dečka Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika. Plenković i sada neuvjerljivo i nepošteno uvjerava hrvatske ljude da žive dobro, a osiromašio je umirovljenike kojima sada samo zbog izbora daje jednokratnu pomoć. Potjerao je mlade obitelji u inozemstvo jer je posla i novca bilo samo za HDZ-ovce i njihove prijatelje. Plenković je briselski poslušnik koji se nikada, ali baš nikada, nije usudio suprotstaviti ili zamjeriti birokratima iz Brisela, a za to je bilo prilike i potrebe. Nikada nije stvarno brinuo o interesima Hrvatske i hrvatskih ljudi, već samo o osobnim interesima i o svojoj vlastitoj karijeri i probicima. Plenković je još puno toga lošeg i štetnog. Nema nikakve medijske i oglašivačke mašinerije koja ga može oprati od štete koju je u proteklih 8 godina nanio Hrvatskoj. Hrvatski ljudi to znaju i samo oni na izborima to mogu promijeniti.